Jesen 91. Laslovo nikada neće zaboraviti. Studeni je mjesec koji oplakuju i mjesec koji mi prije 31 godinu donio najtužniji dan u životu. Jer nakon pada Vukovara neprijatelji su okupirali brojna slavonska sela, među kojima je upravo ovo mađarsko-hrvatsko, u kojemu se danas pale svijeće i polažu vijenci u čast svima koji su hrabro branili svoje. Nakon pada Ernestinova, mi smo ostali u totalnom okruženju. To znači bez ičega, više nema dotoka streljiva, nema hrane, nema ovog. Mi smo racionalno u ta 4 dana okruženja koristili ta sredstva. Niko u prvom danu okruženja ni pomislio da mi to nećemo moći izgurati, da mi nećemo ni dalje pasti. No s obzirom da je obrana Laslova od velikosrpske agresije trajala 152 dana, da su bili okupirani sa svih strana, snage više nisu imali. 24. studenoga, 4. dan potpune okupacije, shvatili su da više ne mogu. I onda smo iskoristili ovu situaciju našeg vojnog znanja, dogovora i svega ostalog da idemo gdje nas najmanje očekuju, najbliže njima. I tako smo mi to i napravili, krenuli smo u proboj. Međutim, slijed okolnosti i nemogućnosti izvlačenja branitelja s one strane palačke, znači od škole, rijeke Vuke, odatle, to je trajalo satima. Tu su mnogi izginuli, samo do 11 sati, tamo na tom mjestu je 6 izginula naših branitelja. A ranjenih da ne pričam, čak i ne znamo sve koji su bili ranjeni. Ono što je nama išlo u prilog, magla, kukuruz je visoki i dostojanstvo. To se teško postiže. To zajedništvo koje je to krasilo, mi smo ranjenike sve iznijeli van. I to je bio jedini spas. Da nisu krenuli u probe prema Ivanovcu, ne bi bilo ovog Laslova kakvo je danas, a ne bi bilo ni njih. Oko 267 ljudi tada je napustilo svoje domove, a 48 branitelja i civila dolazak nam sigurno nikada nije dočekalo. Ja kao sudionik tih događanja, 91. i svjedok svega toga što se događalo, i vaš suborac, sjećam se da smo sa nestrpljenjem, sa iščekivanjem očekivali vas koji ste se trebali probiti kroz okupirani dio hrvatskog teritorija. Na sreću uspjeli ste to, na sreću danas smo svi, većina nas je ovdje danas i na sreću svjedočimo onome što je bilo, hrabrosti hrvatskih branitelja i borbi i zajedništvu koje je tada bilo neviđeno i koje je obilježilo i hrvatski narod i koje je omogućilo samostalnu neovisnu Republiku Hrvatsku. Ono što vas posebno pozivam danas je optimizam. Previše je beznađa, previše je pesimizma oko nas. Čuvajmo taj optimizam, čuvajmo našu najveću snagu, a to je naše zajedništvo koje smo izgradili i ovdje, u Laslovu, i u Vukovaru, i u Dubrovniku, i na svim našim bojištima, gdje su se po prvi puta susreli domoljubi, hrabri ljudi iz svih krajeva Hrvatske i cijeloga svijeta, jer su vidjeli da se ovdje čini zlo prema nevinome stanovništvu. Tih više od 150 dana stajali su brat uz brata, Mađar uz Hrvata i branili svoje Laslovo. Sloboda koju mi danas imamo nije nam olako darovana, ona je krvlju plaćena.